Nakon dobre igre, ali i poraza na Poljudu, Split je dočekao 8. momčad prvenstva. U jesenskom dijelu slavili su u Kranjčevićevoj 0:2, a za izlazak u Europu bodovi na Parku mladeži su im neophodni. Zagrebaši su stigli bez požutjelog Grendulića, a ulogu favorita prepustili su domaćinima. Već u prvoj minuti pokušava Vitajić, no Bašić brani. 10 minuta ništa se zanimljivo ne događa i onda Erceg dolazi 2 puta u priliku za gol. Prvi put s ruba kaznenog prostora, no golman Zagreba je uspješniji. A u nastavku akcije u prilici je s lijeve strane, no pobjednik je još jednom Bašić. Kad nisu uspjeli zabiti iz igre, u 25. gol iz prekida. Pehar ubacuje iz kuta, Budiša prvi put promašuje, no lopta ponovo dolazi do njega i Split vodi 1:0. Do kraja prvog poluvremena još jedan pokušaj Splita, no na odmor odlaze s minimalnim vodstvom, dok gosti u prvom dijelu nisu uputili niti jedan opasniji udarac prema vratima Vukovića. Bura koja je ojačala u drugom dijelu igračima otežava igru. Prvu priliku ima ponovo Split. Pehar pronalazi Golubovića koji vraća povratnu loptu na Vitajića, no gostujući vratar ponovo je na mjestu. U 67. minuti zbog udaranja igrača Splita izravni crveni karton za danas nervoznog Jeftona. Nakon što su zaigrali s igračem više, Splitovci još više dominiraju. U 70. minuti desnu vratnicu pogađa Golubović. Minutu poslije lijevu Pehar. Iz slobodnog udarca Obilinović odlično puca, no rezultat ostaje nepromijenjen. I onda još jedan prekid. Udarac iz ugla izvodi Pehar, a samo 5 minuta nakon što je ušao u igru, Damir Rašić postavlja konačan rezultat 2:0. Ja bih čestitao Splitu, mislim da su danas zasluženo pobijedili, da su bili bolji. Malo je bila teška utakmica i za nas i za Split po ovome vjetru gdje nismo mogli kontrolirati loptu. Lopta je bila više u zraku, već na podu. U toj igri se Split bolje snašao i zasluženo pobjedio. Drugo poluvrijeme smo ušli sa jednim motivom i željom da izjednačimo taj rezultat i dobro smo izgledali do isključenja Jeftona. Poslije tog isključenja nismo više imali ozbiljnih šansi da dobijemo taj povoljan rezultat. Mislim da se iz utakmicu dižemo, da hvatamo formu i vjerujem da ćemo sad i ovu pauzu iskoristiti da što još bolje se pripremimo za ovih 8 kola i ono što sam kazao da ostanemo na ovom mjestu koji zaslužujemo.